Moje ime je Ana Marija i radim kao specijalista za podatke i strojno učenje u Visage Technologiesu već 2 godine. Zovem se Dolores Šebalj i magistra sam matematike. Radim u Visage Technologies kao inženjer istraživanja i razvoja već godinu i 6 mjeseci. Visage Technologies razvija rješenja iz područja praćenja i analize ljudskog lica koja su bazirana na računalnom vidu i algoritmima strojnog učenja. Također imamo posebnu diviziju koja se bavi razvijanjem algoritama strojnog učenja i praćenja u primjenama frontalne kamere vozila, gdje surađujemo s jednim švedskim proizvođačem sigurnosne opreme i algoritama za vozila. Mi dakle razvijamo sustav za asistiranu vožnju za automobile. To zapravo uključuje detekciju i praćenje objekata na cesti, kao što su druga vozila, pješaci, životinje, ali i oznake na cesti, prometne znakove, svjetla, semafore i slično. Volim svoj posao jer je vrlo dinamičan. Nikada nije dosadno, svaki dan je drugačiji i svaki dan zapravo donosi nove izazove, nove probleme, nove zadatke. Također, ono što mi se sviđa je to što imamo zapravo slobodu u rješavanju zadataka. Cijeni se ta neka kreativnost i inovativnost u pristupanju problemima. Visage Technologies potiče osobni i profesionalni razvoj svakoga od nas, pa tako imamo mogućnost sudjelovanja na brojnim konferencijama, ljetnim školama, edukativnim tečajevima, što je meni osobno veliki plus. Uz neka specifična znanja stečena tijekom studija matematike, jedna od najvažnijih sposobnosti je zapravo taj naš analitički način razmišljanja koji je specifičan za nas matematičare, te naravno činjenica da kad se uhvatimo u koštac sa problemom, mi ne odustajemo dok ne nađemo rješenje. Za rad u Visage Technologiesu PMF me pripremio možda na 2 načina. Jedan je onaj direktni u smislu alata, odnosno programskih jezika s kojima sam se susretala na faksu, a kasnije ih primjenjivala u svakodnevnom radu, dok onaj drugi, puno bitniji, je nekako algoritamsko pristupanje rješavanju problema i samoj analizi problema, gdje se ponekad mora uzeti više nekakvih zasebnih rješenja koje se onda sklapaju u jedno veliko rješenje koje funkcionira. Pa Visage Technologies je vrlo mlada firma, u smislu puna je mladih, ambicioznih ljudi. Ljudi su općenito vrlo otvoreni i svi su uvijek super spremni pomoći, što uvijek puno znači, a osobito na samom početku rada i na početku karijere. Volimo se družiti, volimo organizirati turnire u biljaru, roštilje, naravno kad nam prilika to dopušta. Iako nekako uspijevamo taj duh održati i u ovim vremenima pandemije, pa smo eto nedavno primjerice održali prvi online Visage Technologies quiz. Visage Technologies bi opisala kao jedno opušteno, a opet izrazito izazovno mjesto za rad. Opušteno je zato što kulturu firme u principu grade zaposlenici i kao takvi imamo priliku utjecati na nju i prilagoditi u našim potrebama, dok s druge strane sam posao po sebi daje taj neki izazov koji svi mi želimo, tako da nije jednostavan, nije dosadan i uvijek se stvari mijenjaju. Potencijalnim kolegama bi jednostavno preporučila da se prijave ako ih zanimaju algoritmi strojnog učenja i njihova primjena na konkretnim problemima i na konkretnim proizvodima. Zaista smatram Visage jednim iznimno ugodnim mjestom za rad i svakako se veselim svim budućim kolegama i kolegicama s PMF-a koji se možda zaposle u Visage. Svim kolegama i kolegicama s PMF-a koji bi nam se možda željeli pridružiti prije diplome, preporučam našu ljetnu praksu koja se održava krajem 8. i kroz 9. mjesec. Tijekom stručne prakse uz vodstvo mentora pokušat ćete riješiti neke od problemskih zadataka koje smo složili. Ti problemski zadaci su zapravo nekakvi mali projekti. Od vas se očekuje jednostavno da dođete, da budete otvoreni ka učenju i da nam pomognete riješiti te probleme.